Obraćam se svima koji su pali i misle da su već toliko propali da više neće moći same sebe podići. Moguće da je to grijeh, moguće da je to neka slabost, moguće da je to situacija u životu, u braku, u tome svemu što možda se kajaju, zbog čega se kajaju. Upućujem riječ onima koji misle da ih je Bog odgurao od sebe, jer uvijek je tako kada nakon grijeha čovjek si pomisli da toliko sam gadljiv sam sebi, ali isto tako i Bogu. Svakako, vratite se gospodinu. Po proroku Izaiji, to je 62. glava, reci 1 do 5, čujemo riječi koje se tiču svakoga od nas. One govore o tome da svako Božje dijete je milina u očima gospodnjim. Prorok predstavlja sliku događaja koji zapravo odgovaraju, ili bolje rečeno, koji su situacija svakoga od nas. Nama se događaju te situacije. Upravo dvije karakteristike o tome govore. Kaže prorok Izaje, nećete više zvati ostavljenom, ni zemlju tvoju opustošenom. Dvije stvari, ostavljena i opustošena. Ostavljena duša ili opustošena duša, ili bolje rečeno možda srce, je opis mnogih ljudi u svijetu. Moguće zbog toga, brati i sestro, da se to tiče tebe i mene. Mi smo ta opuštena, ostavljena, opustošena duša. Što znači ostavljena duša, opustošeno srce? Opustošeno znači da tu više u tom srcu nema ništa. Ali prije nije bilo tako. Čovjek koji ima to iskustvo shvaća ozbiljnost situacije. Imao je puno toga, a sada nema ništa. Jer mu je sve oduzeto. U takvom srcu nema ništa što bi moglo nekoga oduševiti. Nema ljepote, nema harmonije, nema mira, radosti, sreće i tako dalje. Ti izdaleka prepoznaješ takvo srce. Možda sam sebe prepoznaješ da je tako, da svi bježu od tebe. Mnogi imaju takvo iskustvo kao da im je sve oduzeto i nema više ni nade, ni ljubavi za njih. Ostavljeno srce znači da je to srce bilo za nekoga. Značilo je kao prijatelji, otac, muž, žena, osoba od pouznanja. Ali odjednom nitko više ne treba to srce. To srce je ostalo samo, ostavljeno i nitko ga više ne treba, neće ni pogledati. To je situacija vrlo teška, to je situacija koja se tiče tebe i mene, to je situacija koja se tiče svakoga od nas. Ali pogledajmo kako na to sve reagira Bog. Bog po proroku daje također dva odgovora govoreći o izraelskoj zemlji, jer svako proročanstvo tiče se Izraela, tiče se dakle izraelske zemlje, tu gdje sam Bog je zakoračio u povijest Izraela, u narod koji je sam izabrao. Kaže prorok Izaje, zvat će te moja milina, a zemlju tvoja udata, jer ti si milje gospodnje. To znači da je Bog u opustošenoj duši, opustošenom srcu, pronašao je nešto. Tu gdje je bilo prije nešto, a sada nema ništa, postoji, dakle, Božjom milinom. Jer je tu Bog našao nešto dragocjeno, nešto milo. I sada to postaje milina, Božja milina. Nadalje, duša koja je postala ostavljena, nikome više nije potrebna. Sada, kad Bog pogleda takvu dušu, ona postaje udata. Ženi se nekoga koga se voli, bez koga se ne može zamisliti život. Bar sam tako učio, bar sam tako iskusio. Možda ne na vlastitoj koži, ali na koži mojih roditelja. Bog voli, ljubi čisto. On pozna ljudsko biće i zato želi tu tvoju dušu. To tvoje srce prazno, opustošeno, ostavljeno, jednostavno zaručiti. Zato si udato srce, udana duša, udata duša. Imaš muža. Bog pozna ljudsko biće, svaku dušu u kojoj pronalazi ono što mu je drago, ono što mu je milo. Nadalje,
Izaje govori o tome da svi koji su ostavljeni i napušteni postanu dragocjeni. Izabrani od Boga, dapače, oni će biti zaručeni i udati, kao što smo rekli. Zvuči nevjerojatno, ali upravo takva je Božja logika. Nadalje, u Gospodnjoj ćeš ruci biti kruna divna i kraljevski vijenac na dlanu Boga svoga, tako čitamo proročke riječi. Ovo je također jedna predivna slika. Bog, zamislite, Bog drži u svojoj ruci divnu zlatnu krunu, neki vijenac koji isto tako nosi na svojoj glavi, gleda to, gleda u tu svoju ruku, gleda u tu krunu, u taj vijenac sa skupocjenim kamenjem i govori: o kakvo je to prelijepo blago, to je moje blago. Bog iznova izgovara riječi: ti si moja milina, ti si moje dijete. Na koji način iskusiti činjenicu da si Božja milina? Odgovor nabacuje se sam, doslovce. Kaže opet prorok Izaje: jer kao što se mladić ženi djevicom, tvoj će se graditelj tobom oženiti. I kao što se ženik raduje nevjesti, tvoj će se Bog tebi radovati. Duša ima dvije odlike na temelju toga što smo pročitali kod proroka Izaje. Ona je, pazi, djevica za Boga. A druga odlika, ona je njegova, pazi, radost. Najveća životna ljubav. Biti djevica za Boga znači njemu biti vjeran. Izrael nije bio uvijek vjeran, kad čitamo u Svetom pismu, osobito Stari zavjet. Padao je u grijeh odlazeći drugim bogovima, klanjao se idolima, kraljevi su griješili zbog svojih žena itd. Otpadali su vrlo često od saveza i zato su griješili, zato su gubili svoje djevičanstvo. I tako su otišli od Boga. Ali kad se vratio Izrael Bogu, Božja zaručnica, tada su njegove rane zacijelile i Bog mu je vratio nevinost. I, braćo i sestre, tako je i s nama, tako je s tobom, sa mnom. Kroz naš grijeh gubimo posvetnu milost, i to je to djevičanstvo, ali vraćajući se Bogu kroz ispovjed, on nam vraća nevinost, vjernost. Svaki povratak Bogu je vraćanjem nevinosti. Ako želimo to iskusiti, napustimo božanstva kojima se klanjamo, napustimo sve ono što nije Bog, napustimo grijeh i sve svoje ovisnosti. Tražimo Boga koji je naša najveća životna ljubav. I druga odlika je biti Božja radost. To znači da budemo isključiva Božja svojina. Isto kao što je u braku. Ali s druge strane, učinimo Boga radosnim. To da si s Bogom, možda svaki dan, moliš, ne znam, tu si s njim, priznaješ ga gospodinom, ali to uopće ne označava da si njegova radost. To ne označava da sam ja njegova radost. No, nije pesimistički to što želim reći, ali takva situacija upravo nalikuje pomalo na brak. On i ona su zajedno 45 godina, 50 godina zajedno u vjernosti i poštovanju, ali ni on za nju, ni ona za njega nisu radost. Zašto? Jer nema potpunosti u darovanju. Ona bježi od njega, on od nje. Nisu zajedno, ne žive zajedno. Tako je i s Bogom. Daruj se potpuno i bit ćeš kruna i kraljevski vijenac u Božjoj ruci. Daruj se Bogu potpuno. Od samih početaka Biblija Božju ljubav prema čovjeku uspoređuje s brakom. Zato sveti Ivan u svom evanđelju stavlja odmah na početak scenu iz svatova, to je Kana Galilejska, poznata svima nama, druga glava Ivanova evanđelja. Odmah na početku čitamo o tom, svi kažu, čudu, kako je Isus promijenio vodu u vino, i pitao sam jedno na biblijskom susretu: što je vama čudno u tome svemu? A neko se javio, kaže: zato što je Isus promijenio vodu u vino, to je čudno. Jest, sigurno to čudno, ali pogledajte,
tu postoji jedan detalj koji stvarno možda bi trebao izazivati čuđenje, i to svaki put. Mi poznamo taj odlomak Svetog evanđelja i uopće se ne čudimo o tome. Najčešće ga preskačemo. Dakle, svi su likovi opisani, to jest mladoženja, ravnatelj stola, sluge, apostoli, Marija, Isus, ali nitko ništa ne spominje o mladenci, ne spominje mladenku ni evo u sekundi. Biblijski komentari kažu da je ta mladenka, odnosno zaručnica, svatko tko čita i vjeruje da je Isus zaručnik i jedini spasitelj. Gozba radosti, dakle svatovi, su pripremljeni za tebe, za mene. Tako je to Bog sve posložio. A svatko mora sam doći do tog zaključka. Upravo to su i riječi proroka Izaije. Nisi više napuštena, nego udata. To pobjeđuje vjernost u nama. Bog uzima tebe kao svoju zaručnicu zauvijek. I samo On te može ispuniti radošću. A ti si mu dragulj. Vrijedi se udati za Isusa i samo njemu pripadati u djevičanskoj ljubavi. Hrabro naprijed, brate i sestro, drži se, molim za tebe, nemojte misliti da je to samo snimak. Ne, to je prijenos i dijeljenje s vama onoga što sam čuo negdje, onoga što želim s vama podijeliti, posvjedočiti. Vrijedi udati se za Isusa, vrijedi ženiti Isusa, odnosno On tebe ženi jer ti si njegova zaručnica. Zvuči pomalo možda čudno, osobito za muškarce, jasno. Ali evo, takav je Bog. On sve rješava u braku. Možda imaš krivu sliku braka, tvojih roditelja, bake, djeda. Možda sam živiš u takvom braku, nikakvom. Ali pogledaj Galilejsku kanu iznova. Pogledaj riječi proroka Izaje. Pogledaj to na što Bog te poziva i kaže ti, nisi više sam. U tvome srcu sam ja. Hrabro naprijed.